prijetnju. Prvu veću akciju bratstvo je organiziralo sredinom 1963. Unatoč golemoj udaljenosti, ambiciozno australsko vodstvo odmah se usmjerilo na teritorij Jugoslavije. UDBA je ulagala goleme napore u praćenju i obradi članova HRB-a. Mi smo ih zvali jugoslavenske ustaše. Zašto smo ih zvali jugoslavenske ustaše? Zato što smo ih promatrali za barom, recimo u jednom hrvatskom klubu, i slušali kako ustašuju i uz čašu alkohola propovijedaju neko ekstremno hrvatstvo. Jedan od najjačih agenata u emigraciji pod kodnim imenom Zdenko dojavio je operativcima u Jugoslaviji da HRB nešto sprema. Međutim, nova emigratska konspirativnost dala je prve rezultate. 9-člana skupina pod vodstvom Ilije Tolića u noći je prešla talijansko-slovensku granicu i uputila se prema Hrvatskoj. Neopaženo su ušli duboko u Jugoslaviju. Kad smo mi prišli u Hrvatsku, do Rijeke smo skupa došli, tada smo dobili zapovjed u trojke, niko dotle nije znao kud koji će. Skupina u Hrvatskoj provela oko mjesec dana. Bio je to težak udarac za jugoslavenske obavještajne službe. Cilj Tolić-Oblakove skupine bio je naći suradnike, pribaviti oružje, eksploziv i izvesti diverzije. U potrazi za suradnicima i oružjem skupina je otkrivena i nije stigla oružano djelovati. Ozbiljnih, javno vidljivih posljedica upada nije bilo. UDBA je to iskoristila i svoj ugled ovaj put spasila manipulacijom. Nakon mjesec dana mi smo bili otkriveni i uhapšeni. Mi nismo uhapšeni nikako na području Rijeke, jer to su nas udbaši smjestili tako da su svoju verziju ispričali, da su nas preko granice odmah pratili i u Rijeci zatvorili. Obavještajna propaganda pred domaćom i stranom javnošću te stranim obavještajnim službama stvorila je dojam da UDBA od samog početka prati Tolić-Oblakovu skupinu, da cijelu akciju drži pod kontrolom i da ih je uhitila odmah nakon ulaska u Jugoslaviju. Ja sam najviše poteškoća ima da objasnim ljudima da moja grupa nije izdana i da nije ono što nam je UDBA servirala, da smo izdati bili, da smo praćeni, da u tom smislu nešto. Okružni sud u Rijeci osudio ih je zajedno s nekolicinom jataka na dugogodišnje zatvorske kazne. Tolić Odrobija 22 godine zatvora, Oblak 14, a ja sa 12 i ostali moji oti suborci. I eto tako da se to preživio, izrobija sa 12 godina i kad je Domovinski rat došao, tu sa 7 godina bio u ratu.